Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas u najnovijem prilogu iz naše prekrasne Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. I ovaj puta hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. I danas vas, dragi moji, cestom koja ide od Gračaca prema Gospiću, vodim u lička sela Raduć i Papuću. Mora se priznati da su i ovdje na pojedinim mjestima vidljivi tragovi prošlog rata. Vozim se kroz ličko selo Raduć, koje je također napušteno i bez ljudi, osim možda nekolicine vikendaša koji su ovdje kupili imanja. Ovdje skrećem prema centru ličkog sela Raduć. Da je ovo selo potpuno napušteno, vidite i sami. Osim što je obnovljena pravoslavna crkva. Vozeći se polako kroz ovo selo, stiče se utisak kao da se vozim kroz selo duhova. Mnoge kuće u selu urušile su se i same, jer u njima niko ne stanuje. A bilo je to nekad očito selo koje je imalo u sebi sve, i trgovinu, i školu, i sve što je bilo potrebno za život ljudi. Na ovom tužnom mjestu završili su mnogi mještani iz sela. Polako dižem svoj dron kako bi vam pokazao ovaj prekrasni podvelebitski pejzaž koji okružuje ovo selo.
I tako, napuštam selo Raduć i ulazim u ličko selo Papuć. I Papuća je podugačko ličko selo, ali nažalost, kao i većina ličkih sela, bez ljudi. No ima, tu i tamo se neko vratio, ali to je zanemarivo. I ovdje, nažalost, mnoge kuće još uvijek stidljivo izviruju iz strnja. I tako, dragi moji, bilo to jedno kratko putovanje kroz lička sela Raduć i Papuću, iz kojih vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili.